Lijepo je prepoznati veliko dok je još malo, a mala hrvatska gospodarstva već godinama uspješno dokazuju svoju vrijednost i kvalitetu na domaćem tržištu. Brendom Okusi zavičaja, Lidl Hrvatska već 10 godina slavi hrvatske autohtone proizvode. Namjera nam je podržati predana i vrijedna obiteljska gospodarstva i pomoći im u plasiranju svojih proizvoda diljem Hrvatske. S tim ciljem Lidl Hrvatska pokrenuo je natječaj Hrvatskih ruku djelo, na koji se prijavilo čak 200 raznovrsnih kandidata, od kojih je odabrano njih 35. Također, Lidl Hrvatska će ovom prilikom ponuditi 100 jedinstvenih domaćih proizvoda.